pokušali na jedan novi način predočiti tužbeni zahtjev, a to je da će se preplaćene kamate računati na temelju četvrtine zatezne kamate na temelju članka 26 stavka 3 Zakona o obveznim odnosima, a samo podredno će se zahtijevati isplata na temelju početne kamatne stope, pa vidjet ćemo što će se uvažiti. Druga stvar koja je bitna je to da smo imali danas sastanak od 10 do 12 sati sa predstavnicima MOST-a i ministrom pravosuđa Štrljom. Razgovarali smo o mogućim rješenjima u ovršnom zakonu da se što više odreže ovrha nekretnina koje su opterećene nezakonitim ugovornim odredbama. Dobili smo načelnu podršku i u nekom sljedećem periodu će se pokušati napraviti nekakva kompromisna rješenja tako da to bude što bolje riješeno. Dobili smo načelnu podršku i za izmjene u Zakonu o potrošačkom kreditiranju gdje bismo trebali riješiti konačnu metodologiju za određivanje početnih fiksnih kamatnih marži, kao i načelnu podršku da se konačno riješi problem RBA zadruga za sve potrošače.